Mi često ljudima kad dođu na manifestiranje, prvi put kažemo da mi ćemo vas naučiti kako ćete biti sretni. Sreća nije cilj. Sreća je alat. Svaćate, emocije su samo mjerni instrument vaše vibracije. Da, bitno je biti sretan. Jer to znači da su visoke vibracije, samim time znači da imaš pristup visokim razinama svijesti, znači da imaš pristup kvalitetnijim mislima i da će tvoja akcija biti inspirirana i kreativna. Svaćate, i to vam treba za uspjeh. Danas više nego ikad. Uspjeh je posljedica inspirativne akcije. Nije samo radim bilo šta. Ako radiš bilo šta, onda... da to nije to, šta, znate, jel već? Ok, tako da, ova formula je doslovan posljedica razumijevanja, opisa kako realnost doista radi i ona inzistira na participativnom pristupu, drugim riječima, da vi učestvujete u životu, da poduzimate akcije koje izlaze iz vaše duše.